Na daskama kazališta Joze Ivakića priprema se teška drama, u koju je, osim mnogo truda, uložena i velika količina emocija. Radnja prati slavnu vinkovačku željeznicu i živote željezničara u kombinaciji s nadrealnim elementima. Željeznica, nekoć vinkovački brend, u svojim slavnim danima zapošljavala je preko 3000 osoba u Vinkovcima i neposrednoj okolici, a ne postoji bolji način prikazivanja njezine važnosti od umjetničkog angažmana i akcije na kazališnim daskama. Najbitnije je sigurno da je ona prije svega posvećena Vinkovačkom kolodvoru, Vinkovcima, ono što sam već rekao, zapravo mi svi iz drugih gradova, ono što kažemo u šali, nismo mogli izbjeći Vinkovce. Nadamo se da ćemo uspjeti oživjeti Vinkovce u nekih posljednjih 80 godina. Radnja prati roman Štajga, autorice Ivane Šojat, u kojem se sa sadržajnom svakodnevicom miješaju i nadrealni elementi, što predstavu čini još zanimljivijom. Apstraktna scenografija i realan zvuk nastojat će dočarati kolodvorsku atmosferu. Ali ja nisam to znao šta ti naši željezničari proživljavaju. Ja sam znao da moj tata ide u noći nekud kao malo, pa sam onda znao da ide na željeznicu. A zašto moja mama plaće kad on ide, kad nekakav plavi vlak prolazi? Ja nisam znao. Ja sad znam. Otprilike ti segmenti će biti spomenuti u predstavi. Roman Štajga još nije dostupan u tiskanom izdanju, tako da radnja ostaje zagonetka. Dramatizacija predstave je osmišljena u suradnji sa samom autoricom, što predstavlja pravu povijesnu priču za grad na Bosutu. Tako da zapravo kroz tako nekakve malo i nadrealne situacije i nekakve konkretne životne situacije, znači iz nekih malih ljudskih priča, zapravo dobijemo nekakvu globalnu sliku toga o čemu smo htjeli govoriti. Osim transporta, željeznica je obavljala i druge važne djelatnosti. Sredstvima željeznice financirana su brojna kulturno-umjetnička i sportska društva s bogatom i nažalost zanemarenom baštinom. Direktor kazališta je došao k meni, kako je rekao, prije 1-2 godine. I sa tom idejom da se radi predstava o željezničkom kolodvoru, takozvanoj štajgi u slengu, svi znamo kako smo je zvali, što je sam ja sa oduševljenjem prihvatio. Svečana premijera najavljena je za 22. siječnja 2020. godine, do kada ćemo morati utišati svoju znatiželju za ovom umjetničkom poslasticom.